shvatilo se, vidi se, i želimo ti isti takav i treći nastup, da samo si korak od ukupne pobjede. Ne bi bavio, odličan nastup i tri punkta, vidjet ćemo možda dovoljno i za ukupnu pobjedu, ali neće se tu pitati ko je.
Hvala vama na ovom fantastičnom nastupu. Hvala sad svi. Evo da vam ovom zovu. Ja ću uspjeti velike aplauze.
Možda sprema i veliko pripetavanje. Pa nisam znala, evo, sad je to veliko iznenađenje i uzbuđena sam. Budi uzbuđena, ali budi smirena, pripremite se, jer vaš nastup možda i nije završen. Pet! Baš moro da se mora buditi. Tako je, naš djelovača na sjajan naskup. Evo šta radi! Dobro,
Poštovani posjetitelji, sugrađani, svjedoci, neviđene drame ovdje na motodromu Dr. Ante Šubređija u Bjelovaru. Dakle, zasjedao je sada stručni žiri i ovo povjerenstvo i dogodilo se sljedeće, dogodilo se neviđeno, da imamo ne jedno, ne dva, nego tri pripetavanja. Da, brojke su neumoljive, to je tako, ništa nije najvišeno, naime, imamo pet momčadi koji imaju po tri boda i koje se bore za treće mjesto. Dalje, imamo dvije momčadi koje imaju po 3K, što god to značilo, a nije krupni san, i koje se pripetavaju za nagradu kobasice. I imamo dvije momčadi koje imaju 5 punata i koje se bore za prvo mjesto i za slavodobitnika 949. Cince Agrije. Dakle, upravo je sapćeno, prvo ćemo svjedočiti pripetavanju za treće mjesto.